petak, subota i nedjelja, hotel I, Zagreb, seminar hrvatskih košarkaških sudaca u organizaciji Udruge hrvatskih košarkaških sudaca, HKS-a i Udruge košarkaških sudaca grada Zagreba. Teme koje smo obrađivali su bile game management, promjena pravila u nadolazećoj sezoni, kriteriji suđenja, tjelesna priprema sudaca za sezonu i sve ostalo što spada u pripremu sudaca za sljedeću sezonu. Gosti na seminaru bili su mediji, bili su treneri premijer prve lige, a gosti predavači bili su generalni tajnik Hrvatskog košarkaškog saveza gospodin Josip Ranković, izbornik Hrvatske seniorske reprezentacije gospodin Dražen Azulović, povjerenici gospoda Jendriš, Džepina i Tonković, predavali su članovi stručne komisije Udruge hrvatskih košarkaških sudaca, obavljena su testiranja i jako smo zadovoljni stanjem i pripremljenošću naših sudaca, opunomoćenika, instruktora suđenja za nadolazeću sezonu.